Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse. I tako se zarana Bitcoina ispod $95.000 nastavlja najomraženiji bull run ikada. Ili je pak počeo bear market, ovisno koga se pita. Bilo kako bilo, tržište digitalne imovine suočava se s jednim od najtežih testova u ovom ciklusu i medvjedi trenutno definitivno vode igru. Ovo se povlačenje događa unatoč ponovnom otvaranju američke vlade nakon najdužeg shutdowna u povijesti, za koje se očekivalo da će poslužiti kao bikovski katalizator. No kripto nije odreagirao. Pritisak prodaje, dobrim dijelom starih ranih investitora, jednostavno je presnažan, a s druge strane nema onih apsorpcijskih faktora koji su do sada anulirali takve momente. Konkretno, Strategy je primjetno usporio s akumulacijom, a spot BTC ETF-ovi redaju odljeve gotovo iz dana u dan. U takvom ambijentu vodeći kripto plovi na najnižim razinama u posljednjih 6 mjeseci i evidentno je da će oporavak i put prema potencijalnim novim cjenovnim rekordima biti puno teži no što je većina tržišnih analitičara prognozirala. Naravno, ako ga uopće bude. No ako se malo odmaknemo od sveopćeg crnila, onda treba reći da trenutna korekcija Bitcoina iznosi 25% od all-time high-a i tako povlačenje uopće ne bi trebalo zabrinjavati jer je zapravo potpuno uobičajeno, u pravilu. Ali trenutno se nalazimo oko kraja bull runa, ako se vjeruje povijesnim obrascima, dakle prijašnjim 4-godišnjim ciklusima, što ovoj korekciji daje puno veću težinu. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin klizi, strah raste, ali ispod površine odvija se masovna akumulacija. Ako OG kitovi prestanu prodavati, Bitcoin se može okrenuti doslovno preko noći, kaže kriptokvantov Kyung Ju. Unatoč krvavom tjednu sve više entiteta gomila Bitcoin, a s dodavanjem u bilancu vodećeg kripta počinju eksperimentirati i centralne banke. Jesu li 4-godišnji ciklusi u kriptu i dalje živi? Ili je ovo početak novog trenda? Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj kripto objašnjava što je to tokenomija i zašto je bitna za svaki kripto projekt. Gost emisije Dino Ivanković, glavni operativni direktor Sajtonika. Dakle, 4-godišnji ciklusi, vrijede li ili ne? Puno je tu polemike u kriptoprostoru oko ove teme, a upravo bi ova korekcija mogla razriješiti sve dvojbe. Ako Bitcoin preokrene trenutni negativni trend i vrati se na uzlaznu putanju, bio bi to prilično čvrst dokaz da su 4-godišnji ciklusi prošlost. Naime, vrhunci tržišta su se povijesno događali u razmaku od otprilike 4 godine. Konkretno, u 12. mjesecu 2017. oko 1067 dana od dna ciklusa, te zatim u 11. mjesecu 2021. otprilike 1058 dana nakon najniže vrijednosti. Nedavni rekord Bitcoina od $126.000 postignut je 6.10. 1050 dana od dna ovog ciklusa. S tog gledišta, vjerojatno je to bio vrhunac i sada ulazimo u rane faze medvjeđeg tržišta. No ovaj ciklus, želi li to neki priznati ili ne, ipak sasvim drugačiji od prijašnjih. Iako to zvuči kao floskula koja se ponavlja iz ciklusa u ciklus, činjenica je da je digitalna imovina, a pogotovo Bitcoin, prvo s ETF-ovima, a potom i američkom snažno prokripto orijentiranom administracijom, potpuno ušao u mainstream i probio se u TradFi. Stoga uopće ne bi trebao iznenaditi mogući snažan oporavak. Naravno, povjerenje investitora je narušeno, tržištem vlada opipljiv strah. Sklonost ulagača ka riziku pada, ali sentiment se može promijeniti doslovno preko noći. No trenutno situacija u kriptu, blago rečeno, nije dobra. Rasprodaja je snažna, a oni potencijalni katalizatori rasta pokazali su se manjkavim, odnosno potpuno neosnovani. Konkretno, da, završio je najdulji shutdown u američkoj povijesti, ali financiranje je dogovoreno tek privremeno i to svega do kraja 1. mjeseca sljedeće godine, što znači da se radi tek o mogućem 2,5-mjesečnom predahu prije nove fiskalne blokade, a ne trajnom rješenju. Pogotovo imajući na umu da ključni zahtjevi demokrata, prvenstveno oko pristupačne zdravstvene skrbi, nisu dogovoreni. Potom je glasno odjeknula vijest iz Bijele kuće da će 85% odraslih Amerikanaca, dakle osim onih najbogatijih, dobiti čekove od $2.000 kao svojevrsnu carinsku dividendu, odnosno kroz distribuciju dijela prihoda koje je Washington namaknuo kroz uvođenje carina.
Mjera, za koju se očekuje da će ukupno iznositi više od 400 milijardi dolara, sugerirao je početak novog vala likvidnosti sličnog prethodnim ciklusima poticaja. Ali i to je priča s puno upitnika. Naime, Vrhovni sud SAD-a trenutno propituje ovlasti američkog predsjednika da izvršnom uredbom uopće uvede uvozne carine zaobilazeći zakonodavca, odnosno Kongres. Drugim riječima, umjesto čekova građanima, Ministarstvo financija moglo bi biti prisiljeno milijarde dolara uplatiti kompanijama oštećenima trgovinskim ratovima Bijele kuće. Potom su tu federalne rezerve. Predsjednik Feda Jerome Powell najavio je okončanje kvantitativnog stezanja za 1.12., što bi trebalo značiti da američke monetarne vlasti kreću s pumpanjem likvidnosti u sustav, što je naravno dobro za sva tržišta. Ali u kojem obujmu još nije poznato. No ono što je puno problematičnije jest što zapravo dobrim dijelom već uračunato u cijene sniženje kamatnih stopa Feda u 12. mjesecu više nije ni izbliza toliko sigurno kao do prije svega par dana. Dapače, prema FedWatch alatu CME grupe, trenutno manje od 50% tržišnih aktera vjeruje u takav ishod. I to je sada naravno šok za tržišta, a pogotovo će biti ako Powell doista odluči pauzirati smanjenje stopa. Potom je shutdown izazvao opće sljepilo što se statističkih podataka tiče. Ni Fed, a ni investitori nemaju se zašto uloviti pri formiranju svojih odluka, što dodatno potiče nesigurnost. Iz Bijele kuće čak najavljuju da podaci o stanju na tržištu rada, ali i inflaciji za 10. mjesec, uopće neće biti objavljeni. A u isto vrijeme, poslodavci u Sjedinjenim državama objavili su da su prošli mjesec otpuštali 11.250 radnika tjedno. A u tom okruženju vakuma podataka, primarni utjecaj na makroosjetljivu imovinu poput Bitcoina je nagli porast neizvjesnosti, što prirodno povećava volatilnost. Dojam je da je trgovanje trenutno potpuno vođeno sentimentom, koji naravno nije blistav, što otežava povratak snažnog uzlaznog zamaha. I kao posljednje, u takvom ambijentu prodaja Bitcoina od strane OG kitova jednostavno nema protutežu, nema balans. Strategy sada u pravilu kupuje trocifrene količine BTC-a svaki tjedan, što je snažan zaokret od desetaka tisuća komada koliko je skidao s tržišta u ljeto, a ETF-ovi se u pravilu crvene iz dana u dan. U četvrtak su tako zabilježili i drugi najgori odljev u svojoj povijesti od 866 milijuna dolara. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva.
Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? Sve su to silnice koje snažno pritišću kripto. No i one će proći, ili bi barem trebale. Jer ako se pogleda makroekonomska slika u sljedećih nekoliko mjeseci s očekivanim masovnim tiskanjem novca središnjih banaka, kako bi se premostile ogromne količine duga, rastućim poslovnim ciklusom te smirivanjem tenzija između SAD-a i Kine, nazire se recept da se Bitcoin i kripto vrate na uzlazni put i da 2026. potencijalno bude ta prava bikovska godina. I nije da u tjednu u kojem je tržišna kapitalizacija Bitcoina pala ispod $2 bilijuna, nije bilo i nekih dobrih vijesti. Prema analitičarima BRN-a, usred sveopće prodaje, s druge se strane ispod površine događa masovna akumulacija s više od 45.000 BTC-ova dodanih u posljednjih par dana, što je druga najveća tjedna kupnja u 2025. godini. Dodatno, on-chain podaci pokazuju da je velik dio ovih akvizicija popraćen povećanim povlačenjem s burzi u hladno skladištenje, što sugerira institucionalno pozicioniranje, a ne maloprodajne špekulacije. Prvi čovjek analitičke platforme CryptoQuant, Ki-Young Ju, navodi pak da ako rani investitori ili ti OG kitovi prestanu prodavati, Bitcoin se može oporaviti u bilo kojem trenutku. Ju na X-u također piše da smatra da je bikovsko tržište i dalje netaknuto sve dok cijena ne padne ispod ključne razine od $94.000, odnosno prosječne cijene investitora koji su kupili Bitcoin u posljednjih 6 do 12 mjeseci. Stoga bih radije pričekao nego sada donosio zaključke, kaže Ju. I analitičari JP Morgana vide 94K kao ključnu, snažnu razinu podrške, doduše iz drugih razloga. Naime, kako kaže iz tog bankarskog diva, procijenjeni trošak proizvodnje BTC-a, koji je povijesno djelovao kao donja granica ili cijena podrške, porasla je na otprilike $94.000 s nedavne procjene od oko 92K. Istovremeno, analitičari JP Morgana ponovili su prošlotjednu projekciju rasta vodeće kripta na oko $170.000 u sljedećih 6 do 12 mjeseci, temeljenu na usporedbi BTC-a sa zlatom, prilagođenoj volatilnosti. Međutim, s obzirom na nedavne likvidacije i s obzirom na to koliko je trenutno negativno raspoloženje, ne bi bilo realno očekivati ovu ciljanu cijenu već do kraja godine, kažu analitičari tog bankarskog diva. A zanimljiva je i teza Huntera Horsleya, prvog čovjeka Bitwise-a. Govorimo o 4-godišnjim ciklusima, ali stvarnost je da se taj model temelji na prošloj eri kriptovaluta. Novi igrači, nova dinamika, novi razlozi zašto ljudi kupuju i prodaju. Mislim da postoji prilično dobra šansa da smo već gotovo 6 mjeseci na medvjeđem tržištu i da smo praktički prošli kroz njega. Trenutni setup za kriptovalute nikada nije bio jači, kaže Horsley. I doista, recimo, iako se korporativni apetit za BTC-om smanjio u prošlom i ovom mjesecu, zaključno sa 31.10. 353 subjekta posjedovala su Bitcoin, uključujući 276 javnih i privatnih tvrtki, što je više nego dvostruko više od broja početkom godine. I ne treba sumnjati da će njihov broj samo rasti. Baš kao što bi gomilanje vodeće kripta u rezerve država, ali i na bilance centralnih banaka, moglo uzeti maha. Primjerice, Tajman istražuje modele stvaranja nacionalne BTC rezerve, koja bi se sastojala od zapljenjenih coina, slično onoj američkoj, osnovanoj u 3. mjesecu. A Češka je pak centralna banka i službeno investirala u kriptovalute. Doduše svega $1 milijun i pretežito u Bitcoin, ali kreće se tako na mala vrata s tesnim portfeljem digitalne imovine u eksperiment koji bi mogao rezultirati značajnijim izlaganjem češkog bankarskog sustava kriptovalutama. Da podsjetim, još je u 1. mjesecu ove godine Češka narodna banka predstavila prijedlog za više milijardi eura tešku rezervu Bitcoina. Prijedlog je međutim odmah odbacila Europska središnja banka koja nadzire i zemlje eurozone i članice EU-a koje nisu u eurozoni, uključujući Češku.
I dok ove vijesti pozivaju na optimizam i sugeriraju za kripto pozitivnu 2026. godinu, dobar je dio i onih analitičara koji smatraju da je bull gotov ili je pred krajem. Tako stratezi iz Morgan Stanleya, globalne investicijske banke, kažu da je tržište digitalne imovine ušlo u jesensku sezonu u tom 4-godišnjem ciklusu Bitcoina, savjetujući investitorima da uberu svoju dobit prije potencijalnog početka kriptozime. A ako je tome doista tako, najrazočaraniji će ostati investitori u altcoine koji su u ovom bull runu, uz povremena pozitivna iznenađenja, generalno snažno podbacili. A iznimka naravno nije ni ovaj crveni tjedan i većina altova bilježi minuse. Ne nešto pretjerane, ali zabrinjava trend da unatoč nekim dobrim vijestima altcoini nikako ne uspijevaju uhvatiti momentum. Naravno, opet, iluzorno je to očekivati sada, u trenu kada BTC cijelo tržište vuče prema dolje. Ether u trenu snimanja ove emisije ruke mijenja po $3.207 s tjednim minusom od 2,1%. Vodećem altcoinu nije pomoglo masivno gomilanje kitova koji su u prošlom mjesecu akumulirali 1,64 milijuna Ethera, baš kao ni nadolazeća Fusaka nadogradnja planirana za 3.12. koja bi Ethereumu navodno trebala dramatično podići skalabilnost. Dodatno, najveći korporativni vlasnik Ethera, Bitmain, nestaje s kupnjom. Ovaj je tjedan Bitmain u riznicu dodao više od 110.000 komada i trenutno drži više od 3,5 milijuna coina. XRP je najveći tjedni dobitnik u top 10 s 5,5% plusa i cijenom od $2.32. Vjerojatno najzaslužniji za ovaj rezultat je Canary Capitalov Spot XRP ETF koji je debitirao u četvrtak i zabilježio najveći obujam trgovanja među više od 900 ETF-ova lansiranih ove godine. Volumen je iznosio $58 milijuna. Inače, na čekanju su još 4 XRP ETF-a koji bi, očekuje se, s trgovanjem trebali početi do kraja ovog mjeseca, pogotovo imajući na umu da su se zaposlenici ključnog regulatora, Komisije za vrijednosne papire i burzu ili SEC-a, sada vratili na posao. BNB je na $926 uz pad od 1,4%, dok je Solana Sol najgori performer u top 10 sa tjednim minusom od 7,2% i cijenom od $142. Zanimljivo je da ta loša izvedba dolazi unatoč dobrim rezultatima Solana ETF-ova koji od svojeg debija ne znaju za odljeve. A ljestvicu najvećih zatvaraju Tron of TRX s pulsom od 3,6% i cijenom od 29 centi i Doge s minimalnim rastom koji se trguje po 16 centi. Što se pak najvećih tjednih dobitnika u top 100 kriptovaluta tiče, tu je Uniswap, čiji je juni rastao, s obzirom na uvjete na tržištu, fantastičnih 33%. Uniswapov token je skočio nakon što je ta decentralizirana burza objavila svoj prijedlog trajnog spaljivanja Unija kroz naknade za funkcioniranje protokola, dakle prijedlog nazvan Unification. I čini se da su mnogi uvjereni da će Uniswapov token još snažno gore. Blockchain tracker Look on Chain na X-u je izvijestio o transakciji u kojoj je upleten bivši izvršni direktor BitMEX-a Arthur Hayes, koji je u jednoj transakciji kupio 28.670 tokena u vrijednosti od $244.000. A nakon junija dobitnike predvode World Liberty Financial, Monero, Litecoin i Aster. Najveći tjedni gubitnici su pak Internet Computer, koji unatoč ove korekciji na mjesečnoj razini i dalje bilježi plus od gotovo 70%, a slijede Zcash, koji se također povukao nakon masivnog rasta, Mipcore, Filecoin i Arbitrum. A nakon pregleda altova, red je na kripto abecedi Vedrana Mijatovića s YouTube kanala Moj kripto, koji jednostavno morate popratiti ako želite naučiti neke osnove digitalne imovine. A danas Vedran objašnjava sve o jednom od ključnih faktora svakog kripto projekta, tokenomiji. Vedran, izvoli. Pozdrav! U današnjem videu ćemo govoriti o tokenomiji. Što je tokenomija, koji su tu neki važni pojmovi koje treba razjasniti i šta sve trebate znati o tome. Tokenomija dolazi od engleske riječi tokenomics, odnosno ekonomija tokena. Svaki projekt dakle ima neku tokenomiju, znači nekakav način distribucije tog tokena, način kako će se on vrednovati, kolika količina će ih biti izbačena i tako dalje. Kod tokenomije važno je znati što je market cap, što je fully diluted value i tako dalje, pa ćemo sad proći te pojmove i na nekom konkretnom primjeru ću vam reći točno šta je šta i na šta treba obratiti pažnju.
Evo, kod svakog znači, projekta kad on izbaci svoj token ili kad ga najavi, on će napraviti nekakav chart distribucije tokena. Ja sam tu sad naveo neki primjer, to vam je tipično, dio tih tokena će ići za community, za marketing, kasnije će oni s tim plaćati neke marketinške aktivnosti, jedan dio može ići u treasury, znači to može biti neki vault, odnosno neki trezor gdje će oni čuvati tokene za neku posebnu svrhu naknadno, dio će se prodati u privatnom sale-u, dio toga će ići timu, dio će ići u nekakav fond za financiranje ekosustava, koji se kasnije onda prema nekom njihovom roadmapu točno se vidi koji su tu koraci i za šta to ide. Dio će ići u public sale, znači to će biti javna ponuda gdje će svi moći kupiti, dok ovaj private sale će ići samo kod investitora koji su odabrani za to. I dio će ići advisorima, znači nekakvim savjetnicima projekta ili onima koji su na neki način doprinijeli tom projektu u ranoj fazi ili prije nego što je došlo do distribucije tokena. Sad svaka od ovog, to se naravno kod svakog tokena može razlikovati i razlikuje se, ali ovo je nekakav tipičan primjer da znate kako izgleda ta neka distribucija tokena. Ono što je važno kod svakog tokena, što ćete vidjeti prvo i o čemu se najviše govori, to je market cap. To je zapravo vrijednost tog projekta koja se mjeri na tržištu i zapravo vidimo koliko je taj projekt uopće velik. Da li je njemu market cap 100 miliona ili 1 milion i to je jedan od parametara na temelju kojega odlučujete da li se isplati ulaziti u nešto, jer ako je neki token ima mali market cap, onda ima sigurno i puno veći prostor za rast. Ali ako je token već narasao pa ima, ne znam, 1 milijardu dolara market cap, onda je manja šansa da će napraviti nekih 100x. To je nekako načelno. Uglavnom, market cap je jedna vrijednost koja se izračunava sa količinom tokena u opticaju, koji su trenutno u opticaju, puta cijena, zadnja cijena tokena. To se jako lijepo onda vidi na evo recimo ovdje, recimo za Pump.Fun kaže da je market cap 1,5 milijarda. To je upravo znači količina puta pomnožena sa cijenom tokena. To je inače kategorija koja se koristi i kod dionica i kod drugih stvari, nije samo kripto specifična. Na hrvatskom se kaže tržišna kapitalizacija. Još je važno tu znati da postoji i fully diluted valuation, a to vam je ova tu fully diluted valuation. Vidite da se kod recimo Pump.Funa bitno razlikuje od market capa. Što je fully diluted valuation? To je potpuno razrijeđena vrijednost na hrvatskom, ali rijetko se taj izraz koristi, obično je ili FDV ili kažu fully diluted valuation. To je zapravo ukupan broj tokena puta cijena tokena. Sad ovo tu ukupan broj, to je važno. Tokeni nemaju uvijek kod izlaska, kod nastanka tokena cijeli ukupan broj vani, nego se oni povećavaju, taj ukupan broj se dodaje kroz život tokena, neki eventi dodaju pa se token ili konstantno majna, odnosno rudari, ili izlaze nekakve količine tokena van kroz njegov život. Tako da kad gledamo koliko će biti ukupno na kraju ukupan broj tokena koji su uopće moguće da izađu i to pomnožimo sa cijenu tokena, onda dobijemo taj FDV i on nam govori o tome ako je velika razlika između tog market capa koji je trenutno i fully diluted valuationa od recimo 4 milijarde, to znači da će još u životu ovog tokena još izaći puno tokena van, što će mu zapravo srušiti cijenu. Jer ako je sada na 1,5 milijardu, a kad bi bili svi vani bit će 4 milijarde, onda treba gledati i ovu cijenu od 4 milijarde kao nešto što ćete računati kod toga da li ćete ući u taj token, da li ćete investirati u njega ili ne. Jer u konačnici kad svi tokeni budu vani, ovo će biti cijena po sadašnjoj cijeni, ovo bi bila ukupna njegova tržišna kapitalizacija. Dakle, nije nevažno koliki je taj fully diluted value. I imamo još nešto što se zove token burning, odnosno spaljivanje tokena, to ste sigurno čuli već. To je jedan događaj, proces u kojem se tokeni ili coini namjerno uklanjaju iz opticaja, čime se smanjuje ukupna ponuda dostupnih tokena. Ovdje su sad primjeri nekih adresa. Evo da vam pojasnim. Znači, tokeni se mogu burnat, to ljudi, odnosno to projekti obično rade da bi smanjili naravno količinu tokena u opticaju i samim time izvršili pritisak na cijenu da raste gore. Ako imate neku količinu tokena, na primjer sad imate market cap od 1 milion i ima milion tokena. I sad vi spalite u nekom tom procesu brnanja, vi spalite pola tih tokena, logično bi bilo da onda svaki token koji je ostao vrijedi duplo.
da bi se zadržao taj isti market cap. Međutim, to nije uvijek u praksi tako, ali načelno gledano to spaljivanje tokena dovodi do dizanja cijene, odnosno radi pritisak na rast cijene. Tokeni se spaljuju s tehničkog aspekta, samo da vam kažem, tokeni se spaljuju tako da se pošalju na neku adresu koja nema private key, odnosno s koje se nikad ne može vratiti taj token van. On tamo ostane za uvijek i on je de facto uklonjen iz opticaja za uvijek. To su tipično adrese za recimo Ether, pošaljete na ovu tu same nule ili na nekakvu tu ovu koju koristite gdje na kraju piše dead, znači mrtva adresa. Vi možete i sami izmisliti neku adresu koju samo morate ispoštovati format, da ima na početku, ne znam, 0x i da ima 49 znamenki ili koliko već treba taj token i pošaljete token na to i oni će za uvijek nestati, bit će burnout. Kod tokenomije je izuzetno važno i pratiti vesting. Što je vesting? Vesting je postupno otključavanje tokena. Kad vi imate token generation event, to je ovo tu TGE, odnosno događaj kad izdajete token, vi nećete, odnosno projekti neće često izdati sve tokene koje imaju u planu izdati, nego će izdati primjerice 20% tokena kod ovog tu eventa. To znači da će onaj FDV biti veliki, znači da će neki tokeni biti i u budućnosti otključani i sad će ukupan taj fully diluted value će biti veći nego što je sada market cap. Da ne bi se sad došlo do toga da ljudi koji dobiju tokene unaprijed pa da ih odmah ne dampaju sve, da ih odmah ne stave sve u prodaju da dođu do novca, postoji nešto što se zove vesting period, a to je taj period u kojem se postupno otključavaju ti tokeni. Primjerice, vi ste na private sale-u kupili taj token, ali nećete ga moći prodati kod samog izdavanja tokena, nego ćete morati pričekati prvi, recimo, taj cliff od 3 mjeseca. Cliff period, to je taj period u kojem niko ne može prodavati token, ne bi li token onda malo zaživio na tržištu, dobio, stabilizirala se cijena i onda će postepeno kroz par mjeseci ili možda više godina postoje ti nekakvi periodi kad se onda taj token postupno otključava. I to sve zajedno je važno pratiti, jer važno je da, jer ako znate da recimo sad želite uložiti u neki token, a za tjedan dana će se 30% supply-a unlockat i dobit će ga ljudi koji ga imaju već od početka, će dobiti pravo i mogućnost da ga prodaju na tržištu, onda je za očekivati da bi cijena mogla pasti. Dakle, morate voditi brigu o tome koliki je taj vesting period, kad je taj cliff i kako ide taj raspored otključavanja tokena, tako da možete pratiti koliko će tog tokena biti u opticaju i naravno to će onda utjecati i na cijenu. Evo, kod Pump.Fun tokena lijepo se to vidi, kao što smo vidjeli, njemu je market cap 1,5 milijarda, ali mu je fully diluted valuation 4,5 milijarde skoro. To znači da je njemu trenutno u opticaju 354 milijarde tokena, ali ukupno će ih biti, skoro milijarda, odnosno max supply, ukupno će ih biti 1000 milijardi, mislim to je 1 bilijun. Dakle, još se očekuje da će u opticaj ući jako puno tokena više nego što ih je sada, a to će naravno onda rušiti cijenu. I zato vam je važno, ako ulažete u ovaj tu Pump.Fun, važno vam je da pratite, da prvo da vidite koliki je fully diluted valuation, a nakon toga da pratite taj raspored otključavanja tokena. Vi to možete pratiti na više ovih portala. Evo, jedan je na primjer tu ICO Drops, i drugi je Tokenomist AI, gdje vam kaže, evo recimo, u sljedećih 7 dana kod ovih tu tokena, Linea, Aptos, ovaj tu Coin, Avax i tako dalje, će biti neka otključavanja tokena i onda vi sad možete tu vidjeti koja će to biti otključavanja i šta će se tu događati. Isto tako možete to pratiti i na CoinMarketCapu. Postoji taj vesting schedules i onda gledate za svaki od njih kada će se, kliknete na njega i vidite kada će se to unlockat i koliki će biti taj unlock. Kod ovog tu ICO Drops onda možete ući, vidite da je recimo za Pump.Fun vam je vesting taj i taj i onda će biti neki unlockovi, pa kliknete na svakog i vidite da je 60% je za community već unlockano, a 40% će tek biti unlockano. Pa onda kod tima je 0% unlockano, sve će biti tek unlockano, znači to je nekakva opasnost da će i ti tokeni onda ući u opticaj i onda morate to dobro pratiti. Još što je važno reći kod recimo te tokenomije, da recimo evo kako vidite kod Pump.Funa projekti često rade
taj jedan trik, to već rade jako dugo, to dosta ćete vidjeti kod nekakvih meme coina, da stave jako nisku cijenu tog tokena, odnosno da stave jako visoki supply, znači da ih ima milijarda, 100 milijardi, bilijun, 100 bilijuna, koliko god, tako da bi cijena jedinična tokena u dolarima bila jako mala. Evo, jedan token pump.fun 0,004 dolara. Nekom lajku, nekome ko baš ne prati i nije vičan tome, će biti nekako intuitivno lakše kupiti token koji je jeftin, koji je nominalno jeftin tu po cijeni tokena, iako je važno koliki mu je market cap, to je zapravo ukupna vrijednost cijelog projekta. Idem ja rađe uložiti to, pa možda on kad dođe na $1, to bi možda moglo biti dobro. A recimo Bitcoin koji košta $110,000, pa neću ići u to ulagati kad je $110,000, ja nemam $110,000. Ko prvo možete kupiti dio Bitcoina, a ko drugo ovo je samo trik koji vas navlači na to da uložite. Cijena je potpuno irelevantna cijena tokena, ono što se gleda je market cap ovo tu i ono što vam je još važno to je fully diluted valuation, koliko će to sve vrijediti, koliko bi to vrijedilo kad bi svi tokeni bili vani. Evo, ja mislim da sam vam ukratko prošao kroz osnovne pojmove i ono što trebate zapamtiti. Svakako je važno informirati se kod ulaganja i prije ulaganja i naravno osim tokenomije, kad ulažete u neki projekt, važno je i pogledati koji je tim koji stoji iza tog tokena. Možete gledati i kakav je community, da li ta zajednica, da li je živa, da li se tu nešto događa, da li su aktivni ti članovi, kako se odlučuje unutra, da li je nekakva decentralizirani način odlučivanja ili tim sam odlučuje. Znači, postoji više tih stvari koje morate gledati osim tokenomije kad ulažete u neki projekt. Pozdrav! Hvala ti, Vedrane, na još jednom odličnom tutorijalu. A kao gosta današnje emisije, zadovoljstvo mi je pozdraviti Dinu Ivankovića, glavnog operativnog direktora Sajtonika. Dino, dobrodošao u studio Kriptoversa. Hvala na ponovnom pozivu. Da, ponovni je poziv. Ajmo tako i početi. Posljednji put si bio ovdje negdje u 12. mjesecu prošle godine. Što se od tada promijenilo u kriptu? Koliko je u tih skoro godinu dana svijet digitalne imovine napredovao ili možda nazadovao? Što se promijenilo u kriptu, što se promijenilo zadnjih tjedan dana, ili ti ga što se mijenja svaki tjedan dana. Ovo tržište samo po sebi je, kao što svi znamo, predinamično, čak po mom mišljenju. Tako da, promijenilo se, glavni narativi AI-a postali su zapravo dominantni. Dosta firmi izlazi sa AI proizvodima, to je nešto što sad vidimo kao nešto što se zapravo ne može više izbjeći. Sad se postavlja pitanje da li je to sad samo neki hype, kao što je bio neki NFT hype ili neki DeFi hype-ovi od prije. Ono što bi ja tu dodao je zapravo da neki NFT ili slični hype-ovi od prije možda nisu imali neki utility ili neku takvu poveznicu sa nekim korisnim stvarima zapravo za end usera, dok AI narativ ili AI proizvodi danas zapravo mogu u samoj industriji olakšati korisnicima pristup alatima u DeFi-u ili korištenjem nekih sličnih proizvoda ili ono što možda najvažnije, razumijevanje tih proizvoda. Zato što danas, ili zapravo problematika zadnjih 10 godina u kriptu je uvijek bila da li moja mama može koristiti kripto? Da, taj UX. Može, ok. Da li može razumjeti? Može. Da li želi? Ne. Nemamo svi istu dozu volje za učenjem stvari, poznavanjem matematike ili širinu znanja da bi mogli koristiti sve alate koje postoje. E sad, ako jedan AI kao alat dolazi i pojednostavljuje život čovjeku od toga da mu zamijeni Google sa nekim malo pametnijim Googlom koji sada razgovara s njim, priča, pokazuje, objašnjava i slično i radi razne strukture koje user zadaje za prompt, istu stvar se može pretočiti i u sam kripto. Ako je do sad moja mama imala problem sa razumijevanjem kripta, danas putem AI, ako se on seamlessly integrira u sam proizvod, to zapravo može biti odgovor i put ka tome da zapravo dobijemo taj mass adoption koji je bio bolna točka kripto industrije. Znači integracija blockchaina i AI-a. Mislim da je to nešto što neminovno dolazi za svaki blockchain kao alat, da, definitivno. Ključni događaj ovog tjedna, ne samo za kripto tržište, nego i puno šire, jest prestanak shutdowna američke vlade, dakle najduljeg u povijesti. To bi, pretpostavljam, trebalo biti dobro za kripto? Pa prva stvar, mene zanima zašto uopće došlo do jednog shutdowna i kakvih tu opcija... Pa dobro, shutdown nije ništa neobično. Počesto se dešavaju, ne u svakom mandatu, ali vrlo često se događaju, tako da nije to nešto neviđeno.
Pa nije neviđeno, ali nije dobar signaling za tržište. Danas tržište je osjetljivo na svaku stvar. Ok, imamo razne ratove, razne situacije, rate cuts, svašta nešto, pa na kraju shutdown. Ljudi su postali osjetljivi, pogotovo novi ulagači. Taj shutdown, ako se ne varam, traje oko nekih 45 dana. 43, ja mislim. Da, bolje da vlade rade i da samim timom mogu omogućiti možda neke povoljnije uvjete, jer Trumpova administracija je do sada uvijek bila pro-kripto, tako da Trump je sam po sebi bio uvijek business oriented, tako da ajmo vidjeti šta će napraviti u svom mandatu. Ali zanimljivo je to zato što dok su dionički indeksi tu, znači negdje oko svojih cjenovnih rekorda, zlato je isto tu negdje oko svojih cjenovnih rekorda, kripto nije odreagirao na tu vijest. Bitcoin se dalje muči održati iznad $100,000, izvedba Alta je još lošija, čast izuzecima, naravno, ne znam, ala Uniswap ili Zcash, da nabrojim neke. Zašto, odnosno što koči kripto? Pa ja mislim da ovisi šta kripto znači. Ja mislim da ovo što si upravo spomenuo je sve više manje oko nekog all-time high-a. Čak i Bitcoin blizu od all-time high. Jest, sad je pao i to se događa sa korekcija, ali praktički i on je došao do nekih 120 i nešto $1,000. Zlato je skočilo, srebro je skočilo, dionice su u porastu. Zapravo tu se spominje taj bubble of everything, što do sad možda nije bio slučaj. Što koči kripto? Ja bih prvo rekao da ovaj ciklus, ako uopće ciklusi postoje, a ja sam neki teoretičar da postoji, možda se ovaj put promijenio, no ovaj ciklus je bio vrlo značajan i zanimljiv zato što prevelika količina novih altcoinova koja ulaze na tržište dilutira porast cijena tih altcoinova. Prvenstveno možemo uzeti, ako ga možemo nazvati glavnim krivcem, jedan Pump.fun, koji je zapravo ponudio običnom čovjeku da kreira svoje coinove na vrlo jednostavan i prihvatljiv i pristupačan način. I sama činjenica da toliko altova je odjednom došlo na tržište, kapital koji ulazi na tržište, koji se samo dilutira u beskonačnost, osjeti se na većini altova, što smo i osjetili ovaj ciklus zapravo. Naravno, imamo Bitcoin gdje su institutional adoption zapravo potakao taj rast, ali retail adoption ostalih altova je zapravo dilutiran. I to je po meni razlog zašto ovaj ciklus je kompletno drugačiji nego bilo koji do sada. Reći neki najomraženiji bull ikada. Gle, mislim da ima puno omraženih bulova, ali eto, zanimljivo ciklus. Hoće li kripto odreagirati sa odmakom? Što misliš? Mislim, da podsjetim, prijašnje zatvaranje američke vlade bilo je također u Trumpovom mandatu, onom prethodnom naravno, tamo između kraja 2018. početak 2019. Nakon što je shutdown završio, Bitcoin je porastao od nekih 265% sa 3,5 na recimo 13.000 ugrubo dolara tijekom sljedećih 5 mjeseci. Naravno, iluzorno je očekivati sada takav rast, ali hoće li kripto odreagirati sa zakašnjenjem na prestanak shutdowna? Ili misliš da to nema nikakve veze? Nisam siguran da li ima veze toliko sa shutdownom, koliko bi moglo imati veze sa generalnom politikom koja se događa u svijetu i prvenstveno od strane američke vlade. Ako pričamo o Trumpovoj administraciji, način na koji oni vode politiku, osim što je veoma bullish, ETF-ovi, ljubav prema kriptu, vlastiti coinovi nekih ljudi iz čelne administracije. Ono što mene osobno muči u ovom bubble of everything kojeg smo upravo sad spomenuli je neprestano printanje novog novca i praktički uzrokovanje inflacije ili potencijalan problem hiperinflacije. Dobro, to tek treba krenuti. Da, kada se vlada nađe u situaciji koja se našla sada, kroz povijest gledajući negdje 9 od 10 slučajeva, oni uvijek izaberu put hiperinflacije nego da namjerno izazovu krizu. Ako bi izazvao krizu, ti bi praktički s time onda riješio problem dugoročno. Što više odgađaš problem, to on postaje sve dublji. Što više printaš novaca, to je problem sve teži. E sad, kako će to završiti? Tek ćemo vidjeti. To printanje novca bi tek trebalo krenuti sa 1.12. kada je najavljeno kvantitativno popuštanje od strane federalnih rezerva, Jeroma Powella, dakle predsjednika federalnih rezervi. Misliš da to neupitno vodi u nekakvu spiralu koja će završiti sa jednim ogromnim slomom? Pa to neupitno pokušava održati tržište koje ide prema naprijed. Zato što je cilj da sad ne bude krah tržišta za vrijeme Trumpove administracije. To je, ja mislim, ultimativni cilj. Ajmo printati novac, ajmo umjetno dizati tržište, dokle ide.
E sad, ali kad ne bude išlo, pitanje je ko će najviše to osjetiti. Nisam siguran da će Trump i njegova ekipa najviše osjetiti, mislim da će na kraju najviše osjetiti mali čovjek koji ovisi o takvim odlukama. Ako nam je kratkoročno dobro, cool, ali ako će to rezultirati nečim gdje će biti možda gori krah nego 2008. ili slično, not so cool. Kažeš sam bubble of everything, generalno je situacija u ekonomiji prilično ok, prilično je dobra, dobri su rezultati američkih kompanija, dobra je izvedba dioničkih indeksa, ali opet na kripto tržištu vlada ekstreman strah sa 15 bodova, usporeduje sa onim kada je bio slom FTX-a ili kada je Trump navio one početne carine tamo u 4. mjesecu. Kako objašnjavaš toliki strah na tržištu, na kripto tržištu, s obzirom da nema ni izbliza apokaliptičnih vijesti poput sloma FTX-a ili, ne znam, nekih novih sveobuhvatnih carina? Pa kripto tržište je zanimljivo zato što u svakom bull ciklusu uvijek je bilo nekih korekcija od 30-33%, to su neke normalne korekcije. Tu se otresaju paper hands, kako se znaju reći, i zapravo se gleda koje nove institucije će doći i opet podignuti cijenu Bitcoina. Barem je tako bilo zadnjih godinu, dvije ili više dana. E sad, da li je ovaj ciklus ovaj sad pad bio nešto drugačiji? Ja osobno nemam neke uvide da je nešto drugačije od toga. Nadam se da će cijena nastaviti Bitcoin ići gore. Samo je problem što sve manje i manje ljudi imamo koji će dati novac. Sve više institucija ulazi. E sad pitanje je da li u nekom trenutku će institucija reći ok, dosta, nećemo, overexposani smo, ili će vidjeti Bitcoin kao priliku da zaobiđu ova tržišta koja su možda već na all time high i bubble of everything. Možda će to biti neki hedge da zaobiđu ova tržišta, uđu u Bitcoin, onda imamo jako puno prostora za rast. Ako kaže ok, ekspozali smo već dio neki u Bitcoin, now it's enough, neki ljudi krenu povlačiti profite, onda već imamo potencijalni da je zapravo Bitcoin kreće u neki bear market. Po teoriji ciklusa od 4 godine, mi zapravo sad u 10. mjesecu smo zapravo došli do tog tako je, mi bi trebali biti u bear marketu. I mi smo zapravo već u početku bear marketa. Sad, da li je to istina ili ne, uvijek se pokaže 6 mjeseci nakon i onda retroaktivno znamo, aha, to je bio vrh i slično. Pa što ti misliš, jesmo li sada već kročili u bear market ili će i 2026. biti zapravo prava bikovska godina, kako neki analitičari smatraju? Dakle, kako vidiš dalje kretanje kripto tržišta? Pa jesmo li u bearu ili tek slijedi najbolje? Ja se nekako nadam da nismo započeli bear. U nadu koju mi to uljeva je zapravo pokazatelji na tržištu koji nisu signalizirali da je zapravo krah. Tu ima dosta iz tehničke analize i nekih drugih analiza. Određene lampice koje se trebaju popaliti se nisu popalile. Da li je u ovom ciklusu drugačije, pa se one ne trebaju upaliti, već je bear krenuo. Do sad je bilo tako da se one moraju upaliti da bi mogli reći ok, krenula je. Ali, kažem, uvijek retroaktivno znamo što se dogodilo prije. Znači, za 6 mjeseci ćemo znati je li ovo bio da, to je lagano, ali pitao sam te koje je tvoje mišljenje. Jesmo li ušli, zagazili u bear ili 2026. slijedi kao prava bull godina? Iskreno mislim da nismo zagazili bear. Ako nismo zašli u bear, to znači da su 4-godišnji ciklusi gotovi, da više ne vrijedi. Po toj logici da. Biće zanimljivo vidjeti kako to utječe na halving, jer je halving do sad diktirao ili bio barem snažan čimbenik u tome. Pa dobro si rekao, da, on je diktirao zapravo smjer kompletno tog 4-godišnjeg ciklusa. E sad, ako je ovo onda super cycle ili super ciklus, to je nešto što još nismo vidjeli u samom kriptu, pa evo, imat ćemo priliku vidjeti šta to znači za altove, šta to znači za kripto, da li će se resetirati altovi i proći će samo oni koji imaju pravi utility, ili će se još i dalje moći prodavati magla sa nekim obećanjima raznoraznima, pa će se to... Evo. Ok, ali ovako, za očekivati je da će jednom bear doći. Jednostavno, ništa ne može rasti zauvijek, ciklusi su uvijek tu, bili oni vezani uz poslovni ciklus, recimo dioničkih tržišta, ili recimo za halving, kao što je bilo do sada. Koliko će ta korekcija, što ti vidiš, koliko će ta korekcija biti? Prilikom prijašnjih ciklusa korekcija je išla i do 90%. Znači, Bitcoin bi se povukao i do 90% u bear marketu. Kako vidiš da će sada situacija biti? Mislim da je volatilnost Bitcoina da će biti smanjena, same korekcije, jer što više institutional adoption, to
to mislim da će biti manje volatilnosti. Sad koliko postotno nisam siguran. Mislim da je zapravo ovaj ciklus ovog ciklusa će zapravo značiti jedno veliko čišćenje altcoinova. Dosta projekata će izumrijeti. Već dosta projekata izumire, radim na dnevnoj bazi i s ljudima kojima sam pričao više ne postoje te firme i sve više i više takvih slučajeva. Što znači da po meni ostaće samo stvaran utility projekti koji stvarno imaju nešto za ponuditi na ovom tržištu, možda neki privacy coinovi, možda neki AI projekti, Bitcoin i slični neki DeFi jači igrači koji dalje mogu kapitalizirati na ljudima koji im vjeruju jer imaju nešto za ponuditi na tržištu. Meme coinovi i slične stvari mislim da će biti zaboravljeni kao što je NFT priča lagano otišla u zaborav. Stižu čekovi za Amerikanci. Ili su barem najavljeni kao mogućnost. Dakle, radi se o $2000 koje bi trebalo dobiti oko 80% odraslih građana SAD-a, dakle osim onih najbogatijih, a kroz sredstva koja su namaknuta iz carina. Koliki će to utjecaj imati na kripto, naravno ako se dogodi? Ovisi koliko će marketinški biti jake firme koje će promovirati da ljudi kupe kripto u momentu kada ovi dobiju čekove. Ako to već nisu ljudi koji su već unaprijed odredili da će ulagati u kripto. Da li taj neki retail je spreman uložiti u kripto ili se moguće da im se događa problem gdje kasne sa platiti obične račune, platiti bankama neke stvari. Sad pitanje je da li plaćaš hranu, grijanje ili kripto, ovisi koliko ko može. Ako je istina onda da će to biti uglavnom čekovi za ljude kojima je plaća ispod $100,000 ili primanja. Ti ljudi nisam siguran koliko imaju mogućnosti ulaziti u kripto, ne vjerujem da će svih $2,000 otići u kripto. Neko ko je spreman može staviti 100-200, neko ko je zavarao američku vladu pa je priložio ta primanja, možda ima $2,000 viška, kaže ide se u kripto, who knows. Ali opet, marketing je bitan, kripto kompanija da iskoristi taj momentum ako želi kapitalizirati na tom događaju. Dino, super. Puno ti hvala na gostovanju i hvala na analizama. Hvala vam poziv. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.